Pozdrav ljudi! Evo danas snimam jedan vlog i vodim vas sa sobom na Dunav. Reci mi istinu. Spuštamo se kroz šumu, kroz ovo zelenilo i brzo ćemo doći do vode. I ovo je jedan prizor koji ću zapamtiti. Zbog korone sam zaglavila ovdje, ali ovo je stvarno jedna lijepa prilika da uživamo u prirodi dok sve ne krene. No dok ćete vi vidjeti ovaj video, vjerojatno ću već biti u Zagrebu jer će krenuti voziti busevi, ali stvarno uživamo ovdje. Stalo po Hrvatskoj, no ovdje stvarno smo sigurni zato što je jako malo ljudi i nismo toliko u kontaktu, za razliku od mog rodnog Zagreba. Tako da se ne bojimo korone, no uvijek treba biti na oprezu kad god je neko okupljanje. I evo sad smo krenuli ići na misu pa se tu jedino pazimo i malo u dućanu. Jedina loša stvar ovdje u prirodi je ta da smo jako puno puta skoro stali na zmiju i to mi je onak jako strašno, a sad ću vam pokazati jedno mjesto gdje se najčešće okupljaju. Vidjela sam upravo. Tu je ovak se spustila. Eno je, eno je. Iu. Ali ima još nešto. Još je tu. A tu su i zelenbači. Da zeleno tijelo, a rep je sivo smeđe. Neću glasno pričati da ih ne prestrašim. I uvijek su u paru. Onako. Što gledaj. Evo, sjeli smo malo i odlučila sam vam nešto zapjevati zato što već dugo nisam snimala neki cover i s obzirom da imam jako lijep pogled na ovu vodu, odmah me asociralo na pjesmu Dubine. Znam da zoveš, al se bojim, hoću li potonuti. Ti si taj na kojoj idem, u vjeri ja ću hodati, ime tvoje zazvaću i gledat gore iznad svih. Valova, u tebi mina ostaću, tvoja sam i ti si moj. Evo, to je bilo sve od ovog videa.
Ovo je bio jedan malo kraći vlog za razliku od prošloga. Hvala vam što ste gledali. Ako vam se svidio, lajkajte ga. Dobro se čuvajte i do idućeg puta. Gledamo se.